Znate gdje se nalazimo? A evo nas ovdje ispred kapelice, na početku, odnosno kraju, zavisi s koje strane dolaziš, ulice Petra Krešimira IV, ulice koja vodi prema kamenolomu. I upravo zbog toga što vodi prema kamenolomu imamo štetu vode. Ovo je županijske ceste, a ovo je nadležna općina Seget. Mi smo prvenstveno radi ovog problema jer taj problem može biti riješen jučer. Da. A ovo opet moraš pisati nekome pa će on reći evo može doći, primili smo pa naš. Ali ovo je stvar koja je se već trebala biti riješena jer je ovo opasnost velika. Mi smo nekoliko puta smo predlagali da se ovo proglasi persona non grata za kamione i tamiće. Odnosno tamiće čak mogu proći, ali za ove velike kamione se ne može prolaziti. Zabrana prometovanja, međutim HDZ Segeti to svaki put odbija. I sad imamo što imamo. Imamo što imamo, znači rupu u nastajanju koja će prije ili poslije postati nešto što je ogromno i koja će dovoditi u opasnost svih nas. I ne možeš ti to ništa puno napraviti. Ne možeš ništa. I to je ono. Samo prijaviti njima, ali oni ne reagiraju i to je to. Nećete ništa tu napraviti, nema tu pomoći. I ovaj... Znači, evo, pitanje trenutka kada će se nešto dogoditi. Da. I tu, ovdje. A i onda gori iznad, a to se, ja mislim, na snici neće vidjeti. Da, ali ovdje je iznimno opasno jer kad imamo kolonu 2-3 auta, pa dolaze kamioni, pa dolaze auti odoli, a sezona je, promet će ekspanzirati, tako da... Dobra, pazi, meni najgore od svega što ovo napravljeno rješenje kao u Zambiji. Znači, ovo je nekakav nagib, pa onda mene ti je, kad pada kiša, onda sve doli ode. Ali prošle godine me ovdje lagano taklo auto i ja ga i ne mogu kriviti. Znači ja sam išao po tratovaru ovdje, išao sam priko pješačku, gdje je došao odgore i taka me. Ja sam bio ono, biciklu sam držao ovako i taka me lagano po biciklu. Čovjek je koče, sve ostalo, naš. Ali ti doslovno u zadnji sekund vidiš pješaka ovdje. Lako se tiš pješaka, ti ovdje ne vidiš uopće crte. Tako je. Nema ovdje crte. I sad šta ovdje odjeljuje Petra Krešimira i ovu županijsku cestu? To je pitanje. Odličan. Vidića. Vrime. Vrime.